Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti televizije Jadran. Na početku izdvajamo važnije teme. Predsjednik vlade Andrej Plenković u gospodarskoj zoni Dugopolje položio kamen temelja za izgradnju laboratorija. Održana sjednica županijske skupštine, najburnija rasprava zbog centra u Lećevici i laboratorija u Makarskoj. Kaštilac, popularni dvorac u Kaštel Gomilici, dobiva novo ruho, krenula sanacija krovišta. Općina Klis u ožujku bi trebala dobiti novi prostorni plan. Predsjednik hrvatske vlade Andrej Plenković danas je u gospodarskoj zoni Dugopolje svečano položio kamen temelja za izgradnju i opremanje Galensko-analitičkog laboratorija ljekarne Splitsko-dalmatinske županije. Tvornicu vrijednu 70 milijuna kuna gradi ljekarna Splitsko-dalmatinske županije koja djeluje kao javna ustanova s dugom tradicijom u opskrbi lijekovima i medicinskim proizvodima. Trenutno izvedeni građevinski radovi prva su faza izgradnje laboratorija u Dugopolju, a njihova vrijednost iznosi nešto više od 6,8 milijuna kuna. Mislim da je to hvale vrijedna inicijativa i hrvatska vlada će ju svesrdno podržati. Čestitam svima još jednom i drago mi je da sam imao prigodu danas biti ovdje u Dugopolju, koji je inače simbol razvoja jedne općine u blizini Splita koja je dokazala kako se poduzetnim duhom i kvalitetnim radom mogu razviti krajevi blizu grada Splita. Ministra zdravstva Milana Kujundžića također veseli svaka investicija na području Splitsko-dalmatinske županije. Iskreno me raduje svaka investicija, poglavito kad se nešto događa oko medicine, tako da me to iskreno raduje i nadam se da je ovo samo početak, da će se djelatnost, jer zapravo Dalmacija ima komparativne prednosti u Galenskom laboratoriju u odnosu na druga podneblja, ne samo u Hrvatskoj, nego diljem Europe i nadam se da će to širiti i razvijati. Ministar Lovro Kuščević pohvalio investiciju i demantirao navode da se radi o predizbornoj kampanji. Ma kakva kampanja, ovo je rezultat višegodišnjeg dobrog rada župana Zlatka Ževrnje i njegovih suradnika. Svaki ovakvi projekt veseli Republiku Hrvatsku. Mene osobno naročito raduje jer se nalazi u mojoj županiji i evo svaka proizvodnja, svako radno mjesto je za svaku pohvalu. Ponosan na investiciju je i župan Zlatko Ževrnja. Mi svaki dan radimo i gradimo kao da će sljedeću nedjelju biti izbori. Prema tome i ovaj objekt je samo jedan u nizu naših županijskih razvojnih projekata i konkretno ovdje u gospodarskoj zoni Podi Dugopolje do sad je izgrađeno 90 gospodarskih objekata gdje radi oko 3.500 zaposlenika. Ovo je četvrti objekt u izgradnji, nekoliko projekata je također u fazi projektiranja. Prema tome, evo, mi zaista vrlo ozbiljno gradimo. Početak druge faze izgradnje predviđen je za 8 mjeseci. Ljekarna Splitsko-dalmatinske županije inače nije proračunski korisnik, već se isključivo financira iz prihoda ostvarenih na tržištu. Danas je u dvorani Splitsko-dalmatinske županije u Domu za starije i nemoćne osobe na Zenti održana sjednica županijske skupštine. Najviše se raspravljalo o projektu gradnje regionalnog centra za gospodarenje otpadom u Lećevici. Bilo je riječi i o zdravstvenoj zaštiti pacijenata u laboratoriju u Domu zdravlja u Makarskoj. Na sjednici Županijske skupštine Splitsko-dalmatinske županije najviše interesa u aktualnom satu među županijskim vijećnicima izazvalo je pitanje izgradnje regionalnog centra za gospodarenje otpadom u Lećevici. SDP-ovog vijećnika Zdravka Mulića zanimalo je što je sa tim projektom s obzirom da ga je ministar zaštite okoliša i energetike Slaven Dobrović vratio na početak i time odgodio njegovu izgradnju. Splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja kazao je kako je projekt rađen prema svim uzusima hrvatskih zakona i Europske komisije i kako su dobili zeleno svjetlo komisije i 400 milijuna kuna bespovratnih sredstava, te kako više nema vremena čekati. Znači, po svim parametrima, po svim stavovima stručnih službi, mom osobnom stavu, Lećevica nema alternativu, ići na neku drugu lokaciju, znači ponovno mijenjati sve moguće planove, raditi sve moguće studije utjecaja na okoliš, izgubiti puno godina, izgubiti financijska sredstva Europske komisije i biti podložni financijskoj penalizaciji.
Hrvatska je potpisala u predpristupnom pregovaranju da će do konca 2018. izgraditi centre i zatvoriti sva neusklađena odlagališta. Mi smo tu nedaleko od tog referentnog roka, iza toga možemo očekivati financijske penale. Ja ne želim da naša županija zbog nečije neodgovornosti, sporosti i nedonošenja odluka plaća financijske penale. Župan Ževrnja je istaknuo kako je nezadovoljan ponašanjem ministra Slavena Dobrovića i kako će Splitsko-dalmatinska županija ispuniti još jedan uvjet ministra i izvršiti mikrosondiranje Lečevice, kako bi se utvrdilo mogu li otpadne vode završiti u Jadru ili ne, a sve u cilju izgradnje regionalnog centra za gospodarenje otpadom u Lečevici. Napravit ćemo i taj iskorak i izgubiti još 2-3 mjeseca vremena, potrošiti 200 ili 300 tisuća kuna, ne znam koliko košta taj posao, ali čvrsto vjerujem i tako sva struka kaže da se ništa posebno neće dogoditi na projektu jer su mikrozoniranja obavljena u 3 navrata, 2004. godine, 2005. godine, 2012. godine, 46 sondi je, znači, ispitivano pitanje podzemnih voda i ponovno je isto to pokazalo i mi smo to 2014. na našoj županijskoj skupštini donijeli odluke o sanitarnim zaštitnim zonama, dokazano je, znači, da je područje Lečevice ponovno četvrta zona. Župan je uputio apel ministru Dobroviću da ubrza tu proceduru da se krene sa projektom Lečevice jer ne želi da Splitsko-dalmatinska županija plaća financijske penale. Vijećnik Igor Batošić komentirao je kako je srozana razina zdravstvene zaštite pacijenata u Makarskoj, misleći pri tome na laboratoriju u Domu zdravlja Makarskoj jer se krvi izvađena u Makarskoj mora nositi na analizu u Split. Najbitnije u svemu ovome reći kada je pitanje laboratorija u Makarskoj da pacijenti i zdravstveni standardi koji su imali prije i koje imaju sada da nisu niti za milimetar umanjeni. Znači, pacijenti nisu ugroženi i mi, evo, hvala Bogu, dobijamo u posljednjih nekoliko dana sve više i pozitivnih povratnih informacija od samih obiteljskih liječnika, jer ova analiza koja se radi, ona stigne, znači, u razdoblju 2-3 sata istog dana ujutro kada se izvadi krv u krajnjim granicama do 9 sati ujutro na tašte. Donedavno je laboratorij u Makarskoj bio u koncesiji koja nije produžena, a koncesionarka je otišla u mirovinu i time je laboratorij vraćen Županijskom domu zdravlja. Mjesta za strah nema, tvrde u županiji. Trenutno traže rješenje i osobu koja će zamijeniti inženjerku biologije koja je otišla u mirovinu. Uz to povlačilo se i pitanje o izgradnji 4 elektroenergetska objekta na području Sinjske krajine ukupno vrijednih oko milijardu eura. Usvojili su se i prijedlozi o davanju koncesija na pomorskom dobru, među kojima je značajno za istaknuti davanje koncesije na 15 godina za plažu Zlatni rat na Bračkom bolu te za uzimanje jasnog stava županije po pitanju pomorskog dobra. Mi smo u svakom slučaju kao stručno tijelo, županijska skupština i županija, protiv toga da se u bilo kojem obliku pomorsko dobro privatizira, jer to je naš najvredniji resurs, možemo ga staviti u svrhu gospodarskog korištenja, međutim ne možemo prebacivati vlasništvo na pomorsko dobro, to je izvan prometa i tako treba ostati. Splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja komentirao je kako ove godine neće biti izgrađena osnovna škola i školska dvorana u mjestu Ninčevići u Solinu u vrijednosti od 37 milijuna kuna zbog problema sa izvođačima radova. Evo, imamo situaciju da smo morali jednostavno raskinuti ugovor. Oni su ove dvije godine napravili tek 24% posla. Njima je koncem prošle godine isteklo bankovno jamstvo za dobro izvršenje radova i nikad nam ga nisu uspjeli donijeti, produžiti. Već je to bio element da možemo raskinuti ugovor, ali smo bili strpljivi, nadali se, nudili im još nekakve rokove do 12. mjeseca ove godine da bi djeca na polugodištu prešla u tu novu školu. Međutim, evo, taj, nažalost, izvođač radova koriste slabosti ovog zakona o javnoj nabavi iz prošlog razdoblja koji je obvezivao, znači, sve javne naručitelje da mora uzeti najjeftinije ponuđača. To su neki iskoristili, špekulirali, dampingirali cijene. Između ostalog, županijski vijećnici usvojili su izvješća o radu i financijski plan Savjeta mladih za ovu godinu. Usvojili su i prijedlog odluke o imenovanju Slobodana Marendića za načelnika Policijske uprave Splitsko-dalmatinske, te prijedlog odluka zaključka o očitovanju na ponudu na pravo prvokupa kulturnog dobra Split na područjima pojedinih splitskih ulica. Kaštilac, popularni dvorac u Kaštel Gomilici u kojem je snimljena Igra prijestolja, dobiva novo ruho. Nastavljeni su radovi na uređenju dvorca, a trenutno se sanira krovište. Dvorac Kaštilac u Skelama.
Radnici iz dana u dan popravljaju stanje ovog vrijednog objekta iz 1529. godine. Rekonstrukcija opatičke kuće započela je prije 2 godine, smještene u sklopu povijesnog kaštilca koji je na fotografijama Hrvatske turističke zajednice obišao cijeli svijet. Još kao predsjednik mjesnog odbora Kaštel Gomilice, aktualni predsjednik gradskog vijeća Denis Ivanović, inicirao je obnovu ovog znamenitog objekta. Prije godinu dana smo završili prvu fazu opatičke kuće u kojoj su urađeni ovi, tako rekoć, grubi radovi od međukonstrukcija do krovišta. I evo sada ovo je jedan novi projekt Kule Kaštilac, također se radi o vanjskim radovima gdje se saniraju ovi vanjski zidovi te krov, a u drugoj fazi za koju pripremamo nabavu i za što vjerujem da ćemo u ovoj godini i krenuti u radove, kreće se sa uređenjem interijera. Dakle, prije svega moraju se urediti unutarnje skale i ova kula bi služila kao nekakvi vidikovac. Radovi na uređenju krovišta započeli su krajem prošle godine, a vanjski radovi će biti kompletno završeni za mjesec dana kako bi Kaštilac prve turiste dočekao bez skela. Potom započinje druga faza sanacije dvorca. Pripremamo već javnu nabavu za unutarnje radove. Kao što sam malo prije napomenuo, prvenstveno moramo riješiti unutarnje skale, uređenje interijera, dakle možda još unutra, s obzirom da to nije veliki prostor, to je dosta usko, bit će još nekakvi atelje i evo, na samome gore vrhu to će biti jedan vidikovac možda za turiste koji evo, obilaze ovdje sami Kaštilac, da mogu iz kule vidjeti panoramu Kaštela. Obnovom ovog objekta Kaštela će dobiti reprezentativan prostor u kojemu će se odvijati brojna događanja. O povijesnom aspektu ne treba ni govoriti, a sredstva za sanaciju i obnovu izdvojene su pola iz gradskog, a pola iz proračuna Ministarstva kulture. Definitivno ova kula viđena je na, evo, i na samim spotovima Turističke zajednice Hrvatske. Znate i sami da se ovdje, da su se snimale Igre prijestolja, da evo već primjećujem i ovu prošlu turističku sezonu da dosta turista je ovdje obišlo ovu kulu, ovaj Kaštilac, i nadam se da ćemo normalno kad ovo sve uredimo imati nešto više za ponuditi turistima. Osim opatičke kuće, grad Kaštela krenuo je s obnovom i ostalih objekata od povijesnog ili arhitektonskog značenja. Podsjetimo, krajem prošle godine grad Kaštela dobio je novac iz europskih fondova za projekt Perpetuum baštine u visini 5,5 milijuna kuna, a u prvoj fazi projekta odobrena su sredstva od 4,4 milijuna kuna. Tijekom idućeg mjeseca općina Klis donijet će novi prostorni plan. Riječ je o ključnom strateškom dokumentu kojim se definira uređenje te općine, ali i važne izmjene koje bi trebale otvoriti prostor i za neke nove investicije na području Klisa. Novi prostorni plan općine Klis strateški je ključni dokument koji će ta općina donijeti u ovoj godini. Riječ je o dokumentu koji će po prvi put biti izrađen u obliku digitalne ortofoto karte. Njime će se, tvrdi načelnik općine Klis Jako Vetma, ispraviti sve nelogičnosti prijašnjih prostornih planova, a obuhvatit će neke značajnije intervencije i sanacije u Klisu. Prije svega ići ćemo prema sanaciji kamenoloma u Kliskosi, prema zaštiti Kliškog polja kao vrijednog resursa iznad izvora rijeke Jadro. Nećemo dozvoliti ni dalje izgradnju visokih zgrada, jer smatramo da ovo što imamo da je Bogom dano i da ne treba narušavati određenim intervencijama takvog tipa u prostoru. Sve one objekte koji bivšim prostornim planom nisu bili obuhvaćeni unutar građevinskog područja, sad će biti, a otvorit ćemo prostori za neke nove investicije koje će se u budućnosti događati. Ta izmjena prostornog plana je iznimno bitna, kako za naše sugrađane, tako za cjelokupni razvoj lokalne zajednice. Na novom prostornom planu Klisa radi se već duže vrijeme, a javnosti bi se trebao predstaviti tijekom ožujka. Pokrenuli smo ga već 2013. Međutim, smatrao sam da tih 49 zahtjeva koje je tad bilo po pitanju izmjena i prenamjene zemljišta, ja sam ne mogu donositi, ne mogu predlagati, i onda sam to odbio i tražio da usuglasimo kriterije na temelju kojih će se nešto događati. To smo uspjeli, evo sad je to pri kraju.
Iako je tvrđava Klis najvažnija i najveća utvrda na ovim prostorima i od iznimne važnosti za cijelo dalmatinsko područje, te se posljednjih 6 godina intenzivno radilo na njezinoj revitalizaciji, obnovi i turističkoj valorizaciji, u općini Klis ističu kako ona nije jedino što ovaj kraj može ponuditi. Novim će se planom uređenja općine Klis naglasak stoga staviti i na druge poduzetnički vrijedne potencijale i resurse kojima općina raspolaže, a koji bi u taj kraj trebali privući nove investitore. U sklopu ciklusa Četvrtkom u dvorcu o Kaštelima jučer je u dvorcu Vituri u Kaštel Lukšiću u organizaciji Rotary kluba Kaštela održano predavanje o Crljenku Kaštelanskom pod nazivom Prilike i mogućnosti razvoja kroz svjetski brend. Predavači koji su pokušali javnosti predstaviti i približiti važnost Kaštelanskog Crljenka za razvoj turizma na ovim prostorima bili su Dragan Žuvela, koji je govorio o dijelu radnog projekta Kreativno proljeće u Kaštelima, Kreativna ulica Kaštelanskog Crljenka, te kaštelanski vinar Emil Novak. Upravo nam je autor početnog koncepta ovog projekta otkrio dakle ideja da se preko teme Kaštelanskog Crljenka, koja je internacionalno prepoznata, pokuša revitalizirati priobalje i stara jezgra grada Kaštela. Pa ideja zapravo došla početno od jednog elaborata, može se reći od vinara koji su gurali taj kaštelanski crljenak i zapravo te činjenice da je zapravo jedno od najpopularnijih vina u američkom kontinentu zapravo potomak autohtonog kaštelanskog crljenka i kao ta ideja se može primijeniti sa konceptom kreativne ulice koja sama po sebi za sama koncept. Taj zapravo dva koncepta kad se spoje može se puno toga napraviti i može biti poluga za stvarno razvoj grada. Crljenak kaštelanski je visoko kvalitetna hrvatska sorta vinove loze. Kaštelanska je autohtona sorta crnog grožđa crljenak. Tijekom 15. i 16. stoljeća crljenak se kao poznata hrvatska robna marka izvozio na europska tržišta, a zbog male otpornosti prema bolestima sorta je skoro nestala iz vinograda Hrvatske. Svoj preporod doživlja u Kaliforniji pod imenom Zinfandel, gdje se danas uzgaja na površinama većem od 35.000 hektara, a u južnoj Italiji pod imenom Primitivo na više od 18.000 hektara. Nakon višegodišnje potrage po južnoj Hrvatskoj, godine 2001. u vinogradu Ivice Radunića u Kaštel Novom pronađen je prvi trs s identičnim DNK-om kao kod Zinfandela. Uz pomoć dalmatinske ampelografije, znanstvene discipline koja proučava loze, rekonstruirano ime Crljena Kaštelanski. Svaka priča o Kaštelanskom Crljenku je dobro došla, dobro je da razmijenimo nekakva iskustva, nekakva znanja koja smo stekli svi ovih godina. Kaštelanski Crljenak je svjetska priča, imamo nekolicinu vrlo ozbiljnih vinara koji imaju vrhunski kaštelanski crljenak i nadam se još većem broju ljudi imamo u vidu, znači neki desetak ljudi, to je već bila ozbiljna brojka sa vrlo kvalitetnim vinima. Tema o Crljenku Kaštelanskom danas je čak i aktualnija nego je to bilo u vrijeme otkrića o vezi Crljenka i svjetski poznate sorte Zinfandel koja je glas o Kaštelima i Kaštelanskom vinu proširila među poznavateljima vina diljem svijeta. Interes javnosti za vino svakodnevno se povećava, naročito za vino od crnog grožđa. Otkriće porijekla popularne sorte vina Zinfandel Kaštela je dovelo u centar svjetskih zbivanja što je otvorilo velike mogućnosti i perspektivu za taj grad i stanovništvo. No svi smatraju kako za sada još nismo uspjeli na pravi način početnu znanstveno stručnu spoznaju prebaciti u zonu općeg i poduzetničkog, te da treba i dalje nastojati svojim djelovanjem stvarati uvjete za razvoj i obnovu Crljenka kao brenda po kojem se prepoznaju Kaštela. Najprije moramo mi na domaćem terenu napraviti, znači moramo imati otvorene konobe, moramo imati vinske pute, moramo imati ono što imaju recimo na nekim područjima Kutjeva, pa i dole Pelješca, Komarne, označene tabele gdje će ljudi stvarno vidjeti da su došli u domovinu Crljenka Kaštelanskog. Mislim da je to jedna važna stvar i na tome treba raditi u svakom slučaju. Stanovništvo bi kroz obnovu vinogradarstva i podrumarstva djelomično moglo kompenzirati nestanak radnih mjesta u industriji, a posebnu ulogu Kaštelanski Crljenak može imati i u razvoju turističke ponude. Mogućnosti kroz uzgoj grožđa i proizvodnju vina Crljenka Kaštelanskog te cijelu priču o ovoj sorti ima bezbroj, poput Akademije vina, razvoja srednje škole na području vinarstva, Muzeja Crljenka Kaštelanskog te cijelog niza različitih novih projekata.
Poklade na otoku Šolti ove godine počinju dječjim maskembalom kojeg u ovu subotu organizira udruga Male Čuvite. Vesele maškarice dobile su ključ od načelnika općine Šolta koji je s punim povjerenjem predao vlast Maloj Lani, a nova načelnica odmah je izdala zapovjed. Zatvara se škola. Time je započelo veselo vrijeme poklada na otoku Šolti. Poklade na otoku Šolti započinju dječjim maskembalom kojeg već četvrtu godinu za redom organizira udruga Male Čuvitice. Tako će u ovu subotu u 17 sati u Domu kulture u Grohotama zaplesati princeze, superheroji i vještice. Svake godine radimo nekakve tematske kostime, tako je ove godine sve u znaku bajke, tako da će ove godine u Domu kulture zaplesati vile, princeze, superheroji i vještice. Lani su nam se pokazali kao odličan spoj za zabavu, tako smo i ove godine pozvali u goste klauna Šarenka i vokalno-instrumentalni sastav Kuparića Put. Biće svega plesa, igara, pjesme, tako da eto, ovim putem pozivamo sve sa otoka i one koji se zapravo zateći tu u subotu da se dođu zabaviti sama. No dječji maskembal nije jedini događaj i zabava za vrijeme poklada na otoku Šolti. 25. veljače Akademsko kazalište Sulet i Kulturno-informativni centar općine Šolta organiziraju maskembalsku večer. Zabavljat će nas duo Arija u Domu kulture u Grohotama naravno. Ulaz je 10 kuna kao i pojedinačna lutrija sa bogatim nagradama. Zatim imamo pripremu tradicionalnih pokladnih makaruna 26.2. to je u nedjelju u 13 sati. Znači tu se svake godine već tradicionalno okupe sve žene iz sela, imamo i ponekog muškog i rade se makaruni koje onda zajedno pripremamo za pokladni utorak. Centralna proslava pokladnog utorka tradicionalno se održava 28. veljače i kreće ispred Doma kulture u Grohotama oko 15 sati, kada će se karnevalska povorka u sirene zaputiti preko Šolte ka Maslenici. Ti obilazimo sad mjesta Donje Šolte, znači Maslenica, Donje selo, Srednje selo, Rogat, ispraćamo trajekt i dolazimo u Grohote u 17.30, gdje se onda čita presuda krni. I Olimta, naš šoltanski glazbeni zbor, nam zasvira par prigodnih i onda idemo se zabaviti uz normalno makarune, toč i ove godine imamo i našeg domaćeg DJ-a za zabavu. Lani se na proslavu dječjeg maskembala odazvalo puno djece, a tako, kako kažu iz šoltanske udruge Male Čuvitice, očekuju i ove godine, kada će se za dječji smijeh i animaciju pobrinuti slavni klaun Šarenko. Kaštelani se pripremaju za proslavu Dana grada koji se obilježava 4. ožujka. Grad Kaštela je tom prilikom organizirao kulturni i zabavni program koji će kulminirati koncertom Miroslava Škore. Dan grada Kaštela obilježava se 4. ožujka, na dan ispisane povelje kneza Trpimira, pravnog dokumenta, odnosno darovnice, kojom je knez Trpimir Splitskoj nadbiskupiji darovao crkvicu Svetog Jurija u Putalju. Darovnica je ispisana na latinskom jeziku mjestu Bijači i to je prvi spomen hrvatskog imena uz titulu vladara u pisanom obliku, te predstavlja jedan od najvažnijih povijesnih dokumenata za povijest Hrvata. Povodom Dana grada Kaštela svake godine se sastane komisija za dodjelu javnih priznanja koja odlučuje o dobitnicima nagrada grada. Komisija se sastala i donijela jednoglasnu odluku o dodjeli javnih priznanja. Dakle, predložene su i prihvaćene tri nagrade za tri osobne nagrade. Dakle, to je pojedincima, građanima koji su zaslužni za nešto što je se dogodilo ili šta su napravili u 2016. godini. Tri skupne nagrade, dakle to se radi od dvije udruge i jednoj firmi s područja grada Kaštela koja je na razne načine pomagala udrugama kao i pojedincima. Također imamo dvije nagrade za humanost. Jedna je uobičajena, dakle, za 100 darivanja krvi i jedna je još humana nagrada za jednu gospođu iz Donjih Kaštela koja je pomogla u jednoj humanitarnoj akciji. Prijedlog nagrada grada Kaštela naći će se ove srijede pred gradskim vijećnicima koji bi te prijedloge trebali usvojiti kako bi nagrade mogle biti dodijeljene. Iz toga dana započinje i svečanost povodom Dana grada. Od 22. veljače pa tamo do 5. ožujka traje program proslave Dana grada.
započinje gore na Bijačima u organizaciji osnovnih škola Knez Trpimir i Bijači, gdje naši učenici imaju svoj program. U svemu u tome također, dakle, bit će prijem najboljih vatrogasaca, bit će izabrani najbolji sportaši u 2016. godini, između ostaloga, dakle, i svečana sjednica gradskog vijeća na kojoj se dodjeljuju nagrade ovim građanima i udrugama. Memorijalni hod od doktora Franje Tuđmana do Malačke, večer vinara. Točno na sam dan grada Kašteleni su pripremili veliku poslasticu za sve ljubitelje dobre glazbe, koncert Miroslava Škore. Održat će se u subotu 4. ožujka u dvorani u Kaštel Starome. I evo, ja vjerujem da će to koncert biti dosta posjećen. Dodajmo ovome kako će ljubitelji kazališnih predstava također pronaći nešto za sebe. U Kaštela dolazi najdugovječnija predstava Stilske vježbe u izvedbi Lele Margitić i Pere Kvrgića, a predstava će se održati u Sućuračkom kinu 27. veljače. Tekvando klub Gusar u Omišu djeluje od 2012. godine. Od svog osnutka do danas članovi kluba mogu se pohvaliti brojnim zapaženim rezultatima. Tekvando je korejska borilačka vještina nastala 40. godina 20. stoljeća spajanjem različitih vještina. Tekvando kao sport u Omišu djeluje od 2009. godine, a 2012. na inicijativu roditelja i pročelnika za sport grada Omiša klub postaje samostalan i nosi naziv Gusar. Klub trenutačno ima brojku od 220 članova. Djelujemo na lokacijama osnovne škole Ori Jesenice i u Omišu školska dvorana i dvorana ovdje gdje je policija. Što se tiče naših natjecatelja, imamo 3 državne medalje sa prošloga državnog prvenstva, imamo 6 kategoriziranih sportaša od Olimpijskog odbora. Ja se nadam ove godine da ćemo nastaviti istim stopama. Uz mene još je tu i trener Ivan Mikolić, koji je inače član tekvando kluba Galeb iz Splita, koji je europski svjetski prvak u parakonkurenciji, znači osoba s invaliditetom, te lagano je već počeo skupljati svoje prve bodove za paraolimpijske igre u Japanu. U klubu je organizirani program treninga za predškolski uzrast, što kod djece potiče socijalizaciju, razvoj osnovnih motoričkih sposobnosti, gibkosti i snage. Osim vrtićkog uzrasta, tu su kadeti, juniori i seniori, koji se mogu pohvaliti izvrsnim rezultatima. Prošle godine sam bila na 2 državna prvenstva, U21 i juniorsko prvenstvo Hrvatske, i tu sam bila na druga na oba turnira. I natječemo se svako drugi vikend kad je sezona, smo na nekim turnirima, natjecanjima i tako tome. U tekvando postoje natjecanja, znači u formama i u borbama. Kod formi to se više borba sa nepostojećim protivnikom i zapravo radite neke udarce u prazno. Dok je borilački dio tekvandora je sparing i borba sa pravim protivnikom. Treniram 8 ili 9 godina od kad sam išao u vrtić. Treniram ovaj sport zato što ga volim i drag mi je i pomaže općenito u životu i održava me u spremnoj kondiciji. Neki od članova dugi niz godina vježbaju kako bi se priključili reprezentaciji. Mlada Laura Ćoso, jedna od njih, otkrila nam je što je sve potrebno kako bi se postigao taj veliki uspjeh. Treba se jako naporno trenirati, to traje godinama i ne smijemo se izostajati, trebamo jednostavno biti uporni. Imamo 3 kriterijska turnira, od kojih je jedno i državno prvenstvo, i izbraju se bodovi i samo najbolje mogu ući u reprezentaciju. Ovaj klub zanimljiv je po tome što članovi osim iz Omiša dolaze iz brojnih drugih zemalja. Šta je zanimljivo još za nas klub, osim naših medalja državnih, internacionalnih, je tome pošto smo mi praktički internacionalni klub, što imamo praktički roditelje iz svih krajeva svijeta koji su se ovdje sjatili u Omiš, koji su ostali živjeti od Australije, Vijetnama, Sjeverne Amerike, Kanade, Čilea, Australije, Afrike, doslovno i svake Škotske, doslovno ne Mađarska, nema zemlje praktički svijeta, odnosno iz Europe, gdje nemamo praktički dijete, gdje je roditelj, ajmo reći, iz jednog od roditelja koji je iz braka miješanog, ajmo reći. I to je ono po čemu bi naš klub posebno bio značajan.
Ove godine, 23.9. članovi tekvando kluba Gusar organiziraju natjecanje Omiš Open. Klub je ušao u službeni kalendar Hrvatskog tekvando saveza i nadaju se da će ovaj događaj postati tradicionalan. Danas se tekvando smatra jednom od najpopularnijih borilačkih vještina, a broj zaljubljenika u ovaj sport se procjenjuje na više od 100 miliona. Ovoj se brojci može pridodati zavidan broj Omišana, osobito mladih koji se žele okušati i savladati vještinu ovog sporta. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećamo na važnije teme vijesti. Predsjednik Vlade Andrej Plenković u gospodarskoj zoni Dugopolje položio kamen temeljac za izgradnju laboratorija. Održana sjednica Županijske skupštine, najburnija rasprava zbog centra u Lećevici i laboratorija u Makarskoj. Kaštilac, popularni dvorac u Kaštel Gomilici, dobiva novo ruho, krenula sanacija krovišta. Općina Klis u ožujku bi trebala dobiti novi prostorni plan. Bilo je to sve u vijestima, ostanite s nama i u nastavku. Lijep pozdrav!